Dragi moji gledatelji, veliki broj vas ima prekomjernu tjelesnu težinu. I mi smo danas svjedoci u modernom načinu života da osobe, i specijalno osobe preko 30-40 godina, a i danas puno mlađih osoba imaju apsolutno prekomjernu tjelesnu težinu. Ova prekomjerna tjelesna težina je praktično preteča svih ovih najgorih bolesti modernog načina života. Ja imam ovo 23 godine, gledam u svojoj ordinaciji i danas imamo desetke tisuća studija koje direktno povezuju prekomjernu tjelesnu težinu sa razvitkom velikog broja bolesti, specijalno nakon 30, 40, 50 godine života. I zato vi želite prije svega imati normalnu tjelesnu težinu, želite prakticirati najzdravije režime prehrane i želite imati, ajmo reći, pravilne strategije najbržeg ili zapravo najkvalitetnijeg sagorijevanja masnih naslaba i kontrole tjelesne težine, a tu najveću ulogu, daleko najveću ulogu igra prehrana koju vi konzumirate. I broj jedan način kako ćete vi trajno ukloniti višak masnih naslaga biti će najzdraviji režim prehrane koji se naziva isprekidani post ili na engleskoj vezi intermittent fasting. Ovo je nešto meni najomiljenije u radu i sa mojim pacijentima, jer u desecima tisuća studija, a ja vam znam iz svog iskustva zadnjih 23 godine rada sa pacijentima, da je ovo nešto najodrživije i bolje za vaše tijelo. Ključni razlog kako ćete vi smršavjeti biti će da dovedete vaše tijelo do toga stanja da on počne sagorijevati masne naslage. I tu izuzetno veliku ulogu igra redoviti post kojeg trebate redovito prakticirati. I zato ćete me danas saslušati kako tijelo funkcionira i kako ćete onda najzdravije mršavjeti na duge staze i imat ćete super zdravlje i normalnu tjelesnu težinu. Prije ćemo govoriti nešto što se nazivaju faze samoga dnevnoga posta. Prva faza posta je hranjenje. To je onda kada jedemo, nivo šećera u krvi raste, nivo inzulina raste. Sada se glukoza ubacuje u stanište našeg tijela i daje mi energiju. Prevelika količina energije koju ne može upotrijebiti se pohranjuje u jetru i u masne naslage. Dakle, da shvatimo uopće mehanizam gubitka i dobivanja masnih naslaga. Dakle, vi nešto pojedete i u velikom broju slučajeva vi pojedete puno više energije u onoj hrani koju konzumirate, specijalno kad jedete izuzetno lošu hranu što najčešće jedete. Ugljivohidrati, nezdrave masnoće, recimo šećeri i sve ono što mi danas najviše volimo jest, ima enormnu količinu praznih kalorija koje se tijekom prerade hrane najčešće počinje stacionirati u masnim naslagama. I sa mjesecima, godinama sve te masne naslage više i rastu. Dakle, kada nešto pojedete, u prvih, ajmo tako reći, od prvog do 6. sata je faza, ajmo tako reći, hranjenja. Druga faza je od 6. do 18. sati nakon jela. Ovdje razina inzulina i šećera u krvi opada. Sada tijelo za energiju koristi zalihe u jetru i postepeno počinje upotrebljavati energiju iz masnih naslaga. I to je ono što želim, dragi moji gledatelji, da shvatite jednom zauvijek. Vi nikada u životu nećete masne naslage početi sagorijevati ako ne budete redovito postili od hrane minimalno 16, 18 i više sati. Dakle, rekli smo, kada jedemo, razina inzulina i šećera u krvi raste, dakle tijelo uzima energiju samo iz tog inzulina i zapravo šećera. Kada razina šećera i inzulina u krvi pada, a ona će tek početi padati značajno nakon 14., 15., 16. sata, onda tek naše tijelo počne sagorijevati masne naslage, dakle ne prije. Vi što više puta dnevno jedete, čak i one sitne male obroke što vi mislite da je za vas u redu i svaki puta podižete razinu inzulina i vi nikada nećete ući u masne naslage. Zato je ključno da shvatite da morate redovito postiti do hrane minimalno 16 do 18 sati. Treća faza se naziva glukoneogeneza. Ova faza traje od 18. sata do čak 48. sata. U ovom trenutku jetra više nema energije. Jetra tada počinje proizvoditi novu glukozu iz aminokiselina u procesu koji se naziva glukoneogeneza. Glukoza u krvi pada, ali je u normalnim razinama. Dakle, čak imate osobe, i to danas znanstvene studije kazuju, da veliki broj osoba, zapravo većina
koji redovito posti može redovito prakticirati 24, 36 sati, čak i 48 satni post. I dakle, mi razmišljamo o fazi posta. Kad smo prešli jedan dan, čak i 2 dana posta, naše tijelo potpuno sagorijeva masne naslage i ulazi čak u jednu fazu koja se naziva autofagija. I ono što još možemo reći, određeni broj osoba može čak doći u ovu fazu koja traje od 18 do 72 sata nakon zadnjega jela. Ovo je faza kada tijelo radi na masnim naslagama i troši ih za život. Tijelo počinje proizvoditi energiju koja se naziva ketoni, a ovo je vrsta energije koju tijelo obožava. Puno je bolje od hrane koju svaki dan jedemo. Ali kad smo zadnji puta bili gladni 24, 48 ili 72 sata, vjerojatno nikada u životu, jer je nama svima nametnuto, je li tako moji dragi gledatelji, da jedemo 3, 4, 5, 6 puta dnevno i dok smo u budnom stanju mi skroz jedemo svaki 3 do 4, 5 sati. I što možemo očekivati? Prekomjerna tjelesna težina, debljanje i sl. Dakle, daleko najjači alat da vi ikada smršavite na duge staze i da to bude zdravo i funkcionalno mršavljenje isprekidani post. I tada ću vam preporučiti svakodnevno u 24 sata minimalno postite 16 sati. Kad se naviknete na tih 16 sati možete postiti i 18, 20 sati svaki dan i jedete 1 do 2 kvalitetna obroka. Za početak ćete jesti 2 obroka u onih 8 sati koliko vam je ostalo u jednom danu. Ciljajte jesti zdravu hranu, dakle izbacite lošu hranu, postite 16 sati, u 8 sati idete 2 kvalitetna obroka. Pijte puno tekućine, pijte čajeve, smijete piti kavu i vi ćete biti na super perspektivi. Dakle, vaše tijelo će najčešće trebati 1 do 2 da se navikne na isprekidani post, ali kada se naviknete, osjećaj gladi nestaje i vi sa vremenom počinjete mršaviti. I zapamtite, moji dragi gledatelji, apsolutno je nezdravo mršavljenje da mršavite 15 kg u mjesec dana. To je niti održivo, niti je zdravo. Vi ukoliko imate prekomjernu tjelesnu težinu, na primjer 10-15 kg, vi to želite smršaviti u 3 do 4 mjeseca. Dakle, i s prekidanim postom ciljajte da mršavite 3 do 4 kg mjesečno, ali masnih naslaga, i onda kad dođete na zdravu tjelesnu težinu, vi cijeli život zapravo prakticirate isprekidani post, uzimate dovoljnu količinu zdravih kalorija svaki dan, održavate normalnu tjelesnu težinu i to bude super. Dakle, zapamtite još jednom, moji dragi gledatelji, dok vaše tijelo ne ulazi u fazu koja se naziva ketoza, a to je onda faza kada vaše tijelo crpi energiju iz masnih naslaga, nikada nećete smršaviti masnoće. Jer jednostavno je nemoguće to napraviti prije 16., 18., 20. sata svaki dan. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Najzdraviji režim prehrane se naziva isprekidani post, savršen je za zdravi gubitak tjelesne težine i kada ga prakticirate onako kao što bi trebali, imat ćete izvanredne rezultate u gubitku masnih naslaga. Moja prva knjiga, Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, službeno je u prodaji. I svi vi koji želite kupiti knjigu, posjetite moju internetsku stranicu www.mariolab.eu ili nas kontaktirajte na broju telefona koje vidite na ekranu i dobit ćete upute kako kupiti moju prvu knjigu.